Prema Konvenciji o pravima djece za pravilan rast i razvoj potrebno je odrastanje u obiteljskom okruženju. Upravo je to jedan od glavnih ciljeva koji bi trebao biti postignut novim zakonom o hraniteljstvu. Najznačajnije prednosti koje donosi zakon o hraniteljstvu su stvaranje optimalnih pretpostavki za ostvarivanje prava djece bez roditeljske zaštite, kao i djece i odraslih lica s invaliditetom da žive u porodičnom okruženju, da im se omogući kvalitetan psihofizički razvoj i smanji stigmatizacija od strane društva. Dijete koje odraste u porodici ima više šanse za napredniji i bolji razvoj, da mu se razviju svi potencijali mogući. Da li će to uspjeti, ne znam, ali mu sigurno pružamo tu mogućnost. Postojeći sustav socijalne zaštite u Federaciji Bosne i Hercegovine, prema riječima ministra Drljače, uglavnom je neučinkovit i nepravičan, te ga je potrebno unaprijediti. Drljača je također kazao kako će se novim zakonom ostvariti financijska ušteda, te je predviđena i naknada za rad hranitelja. Na ovaj način bi se stvorile pretpostavke za unapređenje hraniteljstva na području Federacije BiH i veća zainteresnost potencijalnih hranitelja za bavljenje ovim vidom socijalne zaštite. Ja to ne bih nazvala radom, ja bih to nazvala biti roditelj ponovo. Znači ponovo i ponovo i dok god mogu to da radim, ja ću biti hranitelj. Prema novom zakonu hranitelji mogu biti bračni parovi državljani BiH, ali i psihofizički sposobni samci koji imaju osnovne materijalne uvjete za odgajanje djeteta.